U Prijedorskoj boračkoj organizaciji zadovoljni su najavljenim mjerama i kažu da će pomoć dobro doći. U ovoj organizaciji također ističu da se status demobilisanih boraca mora riješiti sistemski preko boračkog dodatka. Ta pomoć dobro dođe demobilisanim borcima. Ja se ime demobilisanih boraca zahvaljujem. Mislim da je to pogođeno, da je to dobro, ali mora se rješavati, sistemski se mora rješavati status demobilisanog borca, a to se mora riješiti samo preko mjesečnog boračkog dodatka. Zbog godina i često narušenog zdravlja, penzioneri su najugroženija kategorija stanovništva i svaka pomoć im je od velike koristi. U Udruženju penzionera Prijedora kažu da je dobro i korisno kada se penzionerima daju jednokratne pomoći, ali i dodaju da će polovinom avgusta tražiti novo povećanje penzija kako bi se ublažilo siromaštvo ove populacije. Penzioneri žive na ivici siromaštva, prema tome pomoć u iznosu, koliko sam ja informisan, od 100 KM-ova, dobro će doći u svakom slučaju. Da će biti neko rješenje za dugoročan dio, ne, ali pomoć u svakom slučaju bit će dobrodošla. U Omladinskom savjetu Prijedora podržavaju inicijativu predsjednika SNSD-a Milorada Dodika, naglašavajući da su odgovorna politika i ekonomska održivost najbolji put da mladi ne napuštaju zemlju. Prije svega smatramo da su mladi budućnost naše države, te da su institucije Republike Srpske i ovaj put pokazale i dokazale značaj mladih ljudi, prije svega na način jer brinu o ekonomiji, stabilnosti, prosperitetu mladih ljudi, ali ovo je jedan od pokazatelja i način motivacije kako bi mladi ljudi ostali u našoj Republici Srpskoj, što je svakako naš primarni cilj, ali i prioritet svih nas. Prema najavama, jednokratna pomoć trebalo bi da bude isplaćena do kraja trećeg kvartala, a za to će iz republičkog budžeta biti neophodno izdvojiti oko 50 miliona maraka. Inicijativu za dodjelu jednokratne pomoći penzionerima, demobilisanim borcima i mladima od 18 do 30 godina podržao je i gradonačelnik Prijedora Slobodan Javor.